Od ploča idemo do neuma. Za nešto više od 6 mjeseci neum će, žargonski rečeno, biti opkoljen Evropskom unijom. E sad, to znači, što to znači u praksi? Ukratko, općinske vlasti i neumski ugostitelji ne nadaju se ničem dobrom ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju. Građani pak ne misle tako. Staza Ležani živi u Neumu 38 godina i prva je stanovnica ove ulice. Sjeća se vremena kada u Neumu nije bilo ni jednog hotela. Život ovdje, kaže, nije baš lagodan i nastavlja. Biće bolje nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju. Ja mislim bolje. Bolje, sine. Pa ne bi valjda nas vodili tamo gdje neće biti dobro. Trebalo bi biti bolje, očekujemo i od Hrvatske i Evropske unije da pomogne malo da bude bolje u Neumu. No ne dijele svi isto mišljenje. Život postaje znatno otežan, postajemo prometno izolirani i zagušeni. Nemamo potrebnih i odgovarajućih puteva kako bi prije gravitirali prema unutrašnjosti. I mi smatramo da ćemo u 7. i 8. mjesecu, kad je gro sezone, kad se treba nešto i zaraditi, da ćemo imati jak pad sa evropskih tržišta. Vođen ovom činjenicom, Matuško je poslao otvoreno pismo kantonalnom i državnom premijeru, kojemu traži jednu prometnu traku za stanovnike Neuma na granici Hrvatske i BiH. Jer nama ove propusnice, maltene, malo bi pomogle. Mi teško možemo izaći na Jadransku magistralu iz mjesta Ljeti i uključiti se u promet. I mi bismo znali pronaći Brisel, i mi bismo imali što kazati i u Briselu, ali bi nas tamo trebao netko pozvati. Ili bi od onih koji tamo sudjeluju u tim razgovorima morao kazati postoji i vlada i općina. A mislim da ovi svi pregovori više koriste, što i trebaju da koriste Bosni i Hercegovini, a treba se dosta obratiti, razgovarati i misliti na općinu Neum. Matuško se nada sastanku sa vlastima Republike Hrvatske kako bi zajedno iznašli rješenje prihvatljivo za obje strane.